Nova godina donosi i nove promjene. U današnjem videu ću vam pokazati koje su to najvažnije promjene koje vas očekuju u Njemačkoj u 2023. godini. Uživajte u videu. Naravno, ukoliko ste novi na mom kanalu i ukoliko vas zanima život u Njemačkoj, onda se svakako pretplatite na moj kanal i upalite zvonce kako ne biste propustili nijedan novi video. A sada krenimo sa ovom zanimljivom temom. Od 1. mjeseca 2023. godine se ukida papirnati oblik bolovanja. Taj stari takozvani AU se sada mijenja sa EAU oblikom bolovanja. Što to znači za vas kao djelatnike? To je za vas još bolje zato što ćete od sada morati otići po bolovanje samo kod svog liječnika, a vaš liječnik, doktorica ili doktor će to bolovanje proslijediti dalje u vaše osiguravajuće društvo, a to bolovanje će biti i direktno proslijeđeno kod vašeg poslodavca. To znači da vi kao djelatnik više nećete morati nositi papirnati oblik bolovanja kod svog poslodavca. Ovdje naravno postoje i određene iznimke, a iznimka su oni ljudi koji rade van Njemačke, to jest žive u Njemačkoj, a rade u nekoj drugoj državi. Kao što su, na primjer, ljudi koji žive primjera radi u Njemačkoj, a rade u Francuskoj, Švicarskoj ili nekoj drugoj državi. Oni će i dalje morati zadržati stari papirnati oblik bolovanja. Dolazi do promjene za takozvane midi džobere. Nemojte ovo zamijeniti sa mini džoberima. Midi džoberi su ljudi koji su do sada zarađivali između 520 do maksimalno 1000 i otprilike 1600 eura. Taj prag se sada diže na 2000 eura, to znači ako ste midi džober od ove godine ćete moći zarađivati i više eura, to jest moći ćete zaraditi do 2000 eura. Jedna dobra vijest je i za umirovljenike koji idu u prijevremenu mirovinu. Umirovljenici koji odu u prijevremenu mirovinu moći će dodatno raditi, to jest dodatno neograničeno zaraditi. Ovo tu se ne odnosi naravno na sve umirovljenike, na primjer invalidski umirovljenici, neki drugi umirovljenici će imati i dalje određeni iznos koji će smjeti sa strane zaraditi, a kojeg neće smjeti premašiti. Ovdje se naravno možete javiti u Deutsche Rentenversicherung za više informacija. Jedna zanimljiva stvar koja je uvedena prošle godine je paušalni iznos koji su imali ljudi koji su radili u home office-u. Taj paušalni iznos se sada povećao. Ovdje naravno govorimo o nekakvoj poreznoj olakšici za ljudi koji rade home office. I ovdje se naravno i povećao broj maksimalnih dana na koji se može dobiti ta olakšica koja može maksimalno iznositi oko 1200 eura godišnje. Jedna zanimljiva stvar za sve roditelje je ta da će se od 1. mjeseca 2023. godine povećati i Kindergeld. Od sada ćete vi kao roditelj djeteta dobiti svaki mjesec za svoje dijete 250 eura mjesečno. To se naravno odnosi za prvo i drugo dijete, a za treće, četvrto i svako daljnje dijete će naravno taj iznos biti malo nešto veći. Od ove godine se ukida i taj stari poznati Hartz IV, to jest poznata njemačka socijalna pomoć koja je na snazi već preko 20 godina. Ona se sada zamjenjuje sa Bürgergeldom, a koja je razlika? Razlika je ta, kao prvo ljudi će dobiti više novaca na socijali, a kao drugo ljudi će i smjeti imati nešto na primjer na svom bankovnom računu, što će ljudima olakšati da ne budu trajno ovisni o toj nekakvoj socijalnoj pomoći, nego će im se pokušati na taj način pomoći da što prije se vrate u normalu, da što prije se vrate u nekakav normalni radni odnos i da se izvuku iz te takozvane socijalne njemačke pomoći. Od ove godine će nažalost i poskupiti zdravstveno osiguranje u Njemačkoj, tako da ćete vi kao djelatnik davati 0,3% više nego što ste do sada davali za zdravstveno osiguranje. To se naravno odbija automatski od vaše plaće i ne morate nešto sad posebno plaćati, ali dobro je znati da će vam se od sada odbijati više nego do sada. Kao jednu antiinflacijsku mjeru Njemačka uvodi takozvanu Gas- i Strompreisbremse, to jest kočnicu za cijene struje i plina. Ovaj zakon će nastupiti od 3. mjeseca 2023. godine, ali će se i retrospektivno isplatiti onda za 1. mjesec i 2. mjesec 2023. godine, a na taj način se naravno želi pomoći ljudima da nekako prebrode ovu tešku situaciju koja je nastala
sa ratom u Ukrajini. Cjenovna kočnica za struju će iznositi tako 40 centi po kWh, a za plin 12 centi. Od 1. mjeseca 2023. godine će poskupiti i cigarete, ne nešto sa pretjerano nekakvih euro ili dva, ne, to ovdje govorimo o nekoliko centi za koje će poskupiti jedna kutija cigareta, ali eto, dobro je znati i ovdje dolazi do poskupljenja. Jedna dobra vijest dolazi za sve djelatnike koji rade u zdravstvenoj skrbi, doći će do povećanja minimalca za njegovateljice, za medicinsko osoblje i medicinske sestre. Ovo povećanje će doći u dvije faze. Prva faza je početkom ove godine, znači od 1. mjeseca ove godine, a druga faza bi trebala biti od 12. mjeseca 2023. godine, gdje će cijena sata za jednu medicinsku sestru, to jest obrazovanu medicinsku sestru, iznositi minimalno 18,25 € po satu. Do 12. mjeseca medicinske sestre ne bi smjele zarađivati manje od 17,65 € po satu. Njegovatelji i drugo medicinsko osoblje naravno će zarađivati nešto manje, tu će biti cijena rada između nekakvih 13 i 15 € po satu. 2023. godine bi se trebao i uvesti takozvani 49-Euro-ticket, to jest tiket s kojim biste vi mogli se voziti busom i banom u Njemačkoj, znači vlakom i autobusom, i to plaćati 49 € i sa tim tiketom biste se mogli voziti po cijeloj Njemačkoj. No, detaljne informacije o tome kad će se zaista uvesti ovaj tiket još uvijek ne znamo. Kao što znate, Njemačka se bori protiv jednokratne ambalaže, tako da ćete od ove godine u gastronomiji imati i u ponudi više slojnu ambalažu, to jest povratnu ambalažu. Kao što ste do sada vraćali boce u trgovinama, znači flaširanu vodu, tako ćete i od sada moći dobiti takozvani Pfand na određeni, na primjer, papir ili na određeni beštek koji budete dobili u nekakvom restoranu zato što ste dobili tu nekakvu povratnu ambalažu. Cilj uvođenja povratne ambalaže u gastronomiji je naravno smanjenje plastičnog otpada. I za kraj još jedna informacija za sve ljude koji razmišljaju o tome da kupe nekakav e-automobil. Do sada je Njemačka davala čak 6.000 € nekakvih poticaja kako biste kupili električni automobil. Ovo će se sada smanjiti na 4.500 € poticaja, iako bez obzira i na sve te poticaje električni automobili su još uvijek izuzetno skupi. Šta će se dogoditi sa fosilnim gorivima? Do ove godine ne možemo znati. Ove 2022. godine je došlo do ekstremnog povećanja, iako sam i prošle godine najavio da će doći do određenog povećanja, niko nije mogao računati sa tim ratom u Ukrajini da će se baš ovo desiti što se desilo, ali ove godine ovdje još nemamo nekakve poznate informacije o tome da li će doći do povećanja ili će doći do stagnacije cijena fosilnih goriva. Evo, dragi ljudi, nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Ukoliko je, obavezno ostavite jedan like. Ukoliko želite vidjeti još više videa o životu u Njemačkoj, onda zapratite moj kanal. I to je to, mi se vidimo u jednom od idućih videa. Do tada mi ostanite zdravi, živi, veseli. Ćao!